Čitanje knjige mudrosti. Osim tebe, Bože, nema Boga koji se brine za sve, da bi mu morao dokazati kako ne sudiš krivo. Jer moć je tvoja na čelu pravice tvoje, jer svime vladaš, možeš i sve poštediti. Jakost svoju pokazuješ samo onda kad ljudi ne vjeruju u puninu tvoje moći i kažnjavaš drskost onih koji je spoznaš. Ti, silni gospodaru, sudiš blagu i upravljaš nama s velikom pažnjom, jer kad god hoćeš, moć ti je pri ruci. A takvim se dijelima narod svoj poučio da pravednik ima biti čovječan. Podario si sinovima svojim dobru nadu, jer daješ pokajanje za grijehe. Riječ Gospodnja. Čitanje poslanice svetog Pavla apostola Rimljanima. Braćo, duh potpomaže našu nemoć. Doista ne znamo što da molimo kako valja, ali se sam duh za nas zauzima neizrecivim uzdasima. A onaj koji promiče srca zna koja je želja duha, da se on po Božju zauzima za svete. Riječ je Gospodnja. Isus narodu drugu prispodobu. Kraljestvo je nebesko kao kad čovjek posije dobro sjeme na svojoj njivi. Dok su njegovi ljudi spavali, dođe njegov neprijatelj, posije posred žita kukolj i ode.
Kad usje uzraste i isklasa, tada se pokaza i kukolj. Sluge pristupe domaćinu, pa mu reku: Gospodaru, nisi li ti dobro sjeme posijao na svojoj njivi? Odakle onda kukolj? On im odgovori: Neprijatelj čovjek to učini. Na to mu sluge kažu: Hoćeš li dakle da odemo pa da ga pokupimo? A on reče: Ne, da ne biste sabirući kukolj uščipali zajedno s njim i pšenicu. Pustite neka oboje raste do žetve. U vrijeme žetve reći ću žeteocima: Pokupite najprije kukolj i svežite ga u snopove da se spali, a žito skupite u moju žitnicu. I drugu im prispodobu iznese: Kraljestvo je nebesko kao kad čovjek uze gorušićino zrno i posija ga na svojoj njivi. Ono je doduše najmanje od svega sjemenja, ali kad uzraste, veće je od svega povrća. Razvije se u stablo, te dolaze ptice nebeske i gnjezde mu se po granama. I drugo im kaza prispodobu: Kraljestvo je nebesko kao kad žena uze kvasac i zamjesi ga u tri mjere brašna, dok sve ne uskisne. Sve to Isus mnoštvu zborio u prispodobama, i ništa im nije zborio bez prispodoba, da se ispuni što je rečeno po proroku: Otvorit ću u prispodobama usta svoja, iznijet ću što je sakriveno od postanka svijeta. Tada otpusti mnoštvo i uđe u kuću. Pristupe mu učenici govoreći: Razjasni nam prispodobu o kukulju na njivi. On odgovori: Sijač dobrog sjemena je sin čovječi, njiva je svijet, dobro sjeme sinovi su kraljevstva, a kukolj sinovi zloga. Neprijatelj koji posija je đavao. Žetva je svršetak svijeta, a žeteoci anđeli. Kao što se kukolj sabire i ognjem sažiže, tako će biti na svršetku svijeta. Sin će čovječi poslati svoje anđele da pokupe iz njegova kraljevstva sve zavodnike i bezakonike i bace ih u peć ognjenu, gdje će biti plač i škrgut zuba. Tada će pravednici zasjati poput sunca u kraljevstvu oca svojega. Tko ima uši, neka čuje. Riječ je Gospodnja. Slava tebi, Kriste. Drage sestre i braćo, na našem životnom putu zahvalni smo Gospodinu za dar vjere, dar objave, dar Svetoga Krsta, darom života po našim roditeljima. Započeli smo svoj život na njivi ovoga svijeta i ova Božja riječ nas nekako vraća u naše izvore, na naše početke, stavlja nas u dinamiku cjelokupnog našega života, ali jednako tako nam otvara horizonte našeg budućeg života i naše vječnosti. Božja riječ je prožeta mudrošću, Božja riječ je prožeta velikom svjetlošću objave i Bog tako ljubi čovjeka da mu svakodnevno otkriva svoj plan, naravno onima koji su otvorena srca, koji su otvoreni za ispunjenje toga lijepoga i uzvišenoga plana, a taj plan je bitno povezan sa našom srećom i radošću. Božji plan je bitno vezan s onim iskonskim pozivom da čovjek bude savršeno sretan. Evo, kroz ove nedjelje, od prošle nedjelje pa tako ove i sljedeće, slušamo Božju objavu u prispodobama. I danas nam Gospodin kaže razlog zašto govori u prispodobama i kaže: Tko ima uši da čuje, neka čuje. Evo, ovo je prvo, vidite ovu veliku Božju mudrost. Koliko puta u našem svakdašnjem životu govorimo, mislimo, ponavljamo jedno te iste stvari. Evo, zamislite, Gospa u Međugorju se ukazala i skoro 40 godina nam govori skoro jedne te iste stvari. Djeco moja, molite, postite, činite pokoru, i nama se čini s druge strane kako
Gospa kao da nema nešto pametnije da nam reče, nego jedno te isto nam govori. Mnogi, nažalost, pa čak i u crkvi, ljudi koji vani, koji nisu toliko evo, nadahnuti vjerom, koji ni žive vjeru, kažu pa jedno te isto uvijek govori. Pa zašto to? Evo, jedna majka u obitelji, jedan otac u obitelji stalno ponavlja svojoj djeci dok ne naprave ono što trebaju napraviti za njihovu radost, za njihovo ostvarenje. Tako i očito Gospa nama ponavlja, a evo, evanđelje se navješta 2000 godina i neprestano nam Isus ponavlja jednu stvar da bi nam, evo, došlo do ušiju, da bi došli do srca onoga što Gospodin zaista svima nama želi poručiti. I što nam drugo Gospodin kaže? Tko ima uši da čuje, neka čuje. Tko nema uši, neće čuti. Evo, tu je ta sloboda Božje objave, sloboda Božjega ponuđenja. Evo, kolike snage, kolike energije mi trošimo da bi nekim ljudima nešto dokazali, recimo, da bi neki ljudi nešto čuli i što smatramo da je važno, što je, evo, uzvišeno najprije za njih i onda, naravno, za cijelu stvarnost u kojoj jesmo. Drugu stvarnost koju nam Gospodin kaže, objavit ćemo od stvarnosti tajno od postanka svijeta. Vidite, čovjek koji se približava evanđelju, on jednostavno biva nadahnut svjetlošću i on jednostavno zna. Ulazi u svijet duha Božjega i on jednostavno poznaje tajne od postanka svijeta i Bog mu objavljuje onome što se događa u sadašnjem vremenu i objavljuje mu istinu svega onoga što se ima dogoditi na kraju svijeta. I zato Isus kaže, tko ima uši da čuje, neka čuje. Evo ova predivna prispodoba nam objavljuje te velike tajne gdje Gospodin evo tumači ovu prispodobu. Tri su samo evo skoro prispodobe koje Isus sam osobno tumači. I to je nama velika mudrost i veliki dar od našega Gospodina, tako da njegovim očima, njegovim srcem, njegovim duhom možemo razumjeti bit našega života i cijeloga svijeta. Ne? Isus govori o tome sijaču, ali najprije govori o kraljestvu Božjemu. Ne, kraljestvo je nebesko, kao kad čovjek posije dobro sjeme na svojoj njivi. Evo, drage sestre i braćo, trebamo nekako već kod ove prve rečenice vidjeti kakvu sliku imaš o Bogu. Tko je za tebe Bog? Da li je Bog onaj koji sije dobro sjeme, koji ti čini uvijek dobro u životu, što god se dogodilo, ili misliš da Bog ipak on kažnjava, da jedva čeka da nekoga osudi, da ukloni s ovoga svijeta? Ovo je prvi korak, drage sestre i braćo, da mi u sebi, u našem duhovnom hodu, osobito evo u biblijskom molitvenim zajednicama Bog je ljubav, evo ubedemo i u svoj našoj stvarnosti kao karizmu koju je Gospodin povjerio našoj duhovnoj obitelji, da pročistimo nutarnji pogled o Bogu. Da li ja krivu sliku imam o Bogu? Da li gledam Boga kroz naočale mojih negativnih iskustava u odnosu prema ocu, majci, prema mojoj obitelji ili prijateljima? I vrijeme je da tu sliku mi očistimo u sebi na temelju Božje objave, sakramenta i našega osobnoga susreta s Gospodinom. Bog uvijek sije dobro sjeme. Ako ti je nekada Božja riječ teška i čini ti se da je ona kao oganj koji pali, to je dobro za tebe. To znači da ta Božja riječ pali nešto u tebi. Bolje da to sada pali u tebi, nego da, ne daj Bože, ikome na završetku bude izgorio poput pljeve, poput kukolja u vječnome ognju. Evo, Isus sije dobro sjeme, Bog sije dobro sjeme. I šta onda Gospodin kaže? Dok su njegovi ljudi spavali, dođe njegov neprijatelj, posije posred žita kukolj i ode. Vidite, dok su Božji ljudi završili svoj posao, dođu po noći, dok oni spavaju, dođe neprijatelj. Ovo je velika tajna. Znači, dobri ljudi nisu svjesni djelovanja Sotone i zloga, i zlih ljudi. Oni ne znaju za zlo.
Oni ne znaju tko je to napravio. Tako i ljudi koji slijede gospodina Isusa, oni ne znaju za zlo. Oni nisu ušli u iskustvo zla. Oni jednostavno vrše volju nebeskog Oca. I njima je jedino važno da budu u onoj pozitivnoj stvarnosti dobroga sjemena. Vidite, ako je jedno sjeme dobro, ono raste ploda. I ono donosi rod. I ono više nema vremena razmišljati o nekim drugim stvarima. I sada, naravno, kada je isklijalo to dobro sjeme i kukolj kojeg je neprijatelj čovjek napravio, onda komu dolaze sluge, ti ljudi? Dolaze gospodaru. Kaže, pa zar nisi gospodaru ti dobro sjeme posijao? Odakle sad ovaj kukolj? No? I što on kaže? Odakle onda kukolj? Evo, ovo je temeljno pitanje koje mi u ovom vremenitom životu postavljamo. Odakle zlo? Odakle prokletstvo? Odakle bolesti? Čovjek se pita, od Boga dolazi jedino dobro. Čovjek koji je u savezu sa Satanom, on jednostavno sije to zlo. No? On im odgovori, neprijatelj, čovjek to učini. Na to mu sluge kažu, hoćeš li dakle da odemo pa da ga pokupimo? Vidite ovu brigu, ovaj strah, ovu tjeskovu, što svaki čovjek na zemlji ima. Hoćeš li, gospodine, da pokupimo? I što mu gospodin kaže? Pustite. Naše, drage sestre i braćo, naše poslanje u ovom svijetu nije da kupimo zlo i da rešavamo zlo. Naša je da budemo zasađeni u dobru. Mi nemamo vremena za čupanje toga zla. Mnogo puta mi želimo usmjeravati, trošiti svoje vrijeme da iščupamo zlo. Kaže gospodin, pustite do žetve. Bog je onaj koji rješava zlo, nisi ti taj. Evo tu, na temelju ove Božje riječi se spominjemo i mislimo na ono predivno što je gospodin, evo u Evanđelju po Ivanu kaže, ne? Vi ste već očišćeni po riječi koju sam vam zborio. Riječ Božje čisti, odnosno Otac Nebeski ima škare i obrezuje nas koji smo loza na trsu Isusa Kristu. Nismo mi ti koji se čistimo, nego je Otac Nebeski koji čisti. Naše je da mi rastemo na njivi Gospodnjoj, da se hranimo od Božijeg riječi, da se hranimo od onoga što nam Gospodin daruje. Vidite, zlo je taj na novome svijetu i mi moramo ukloniti naš pogled od zla. I što se onda događa? I naravno, kada je Isus probudio znatiželju i neko znanje u apostolima, onda kad su došli u kuću, oni dolaze u kuću, u jednu intimu, u jednu familijarnost s Isusom. Kaže učenici, gospodine, protumači nam. Vidite da Isus ne tumači svim ljudima to, nego oni koji su mu se približili, kaže evanđelist. Približiše se učenici Isusu. I mi smo pozvani, drage sestre i braćo, Isusu se približiti. E onda će nam on objavljivati velike tajne. Za sve ono što se danas događa u našem životu, što se događa u crkvi i što se događa u cijelome svijetu. Jedino ti Isus osvjetljuje taj pogled i onda se ne trebaš bojati. Ne trebaš se opterećivati. Isus će ti reći što Otac Nebeski čini. On će ti sve objasniti. Što se događa u tvojoj obitelji, što se događa u tvojoj zajednici na radnome mjestu. Koliki danas ljudi, nažalost, iz znatiželje, iz ne znam čega, idu vračarima, idu onima ispitivati što se ima dogoditi sa njihovim životima, hoće li imati djece, hoće li se onaj oženiti, hoće li onaj uspjeti u nekakvom poslu i tako redom. To je odlaženje u mrak, u tamu. I naravno, kad ideš u tu tamu, onda te i ovije ta tama i to neznanje. Isus će ti sve reći. Isus onda kaže, pristupimo učenici govoreći, razjasni nam prispodobo kukolju na njivi. Isus počinje tumačiti. Sijač dobroga sjemena jest sin čovječi. Isus je onaj koji daruje Božju riječ, Božje znanje, Božje zdravlje i sav blagoslov koji ti je potreban. Njiva je svijet. Dobro sjeme sinovi su kraljevstva, a kukolj sinovi su zloga.
Vidite kako Isus jasno govori. Mnogo puta sam evo i u našim susretima i u duhovnoj obitelji na seminarima govorio jednu jednostavnu sliku. Moja desna ruka je žito, moja lijeva ruka je kukolj. I mi smo svi posijani ovdje na ovaj svijet, jer je i zlo prisutno na ovome svijetu. Zlo je prisutno također i u nama, jer smo ranjeni grijehom, jer smo opterećeni grijehom. I onda se mi moramo pitati kakvi ti kukolji rastu u nama, koji su prazni, koji ne donose nikakav rod. Gubiš vrijeme u prazno, gubiš svoju snagu u prazno, svoje talente gubiš u prazno. I tu Isus tumači sada, postoji nažalost i zli ljudi. Nedavno smo pratili kako sotonisti organiziraju svoje marševe po američkim gradovima. Ne? Oni su se svjesno predijelili za sotonu. Mi nismo ti koji sudimo. Bog je jedini koji sudi. I on jedini ima u sebi moć takvoga suda koja je savršena ljubav. Vidite, ti vrijedni sluge koje su bile, oni su htjeli odmah počupati kukolj, ne? I što im otac kaže, što im Isus kaže? Pustite da ne biste čupajući kukolj oštetili i žito. Vidite ovu brigu Božjega srca. Njemu, Bogu, našemu nebeskome ocu, je stalo do svakoga od nas. Pustite do žetve, nemojte se opterećivati kukoljom. Vi rastite, vi se hranite. I evo žita, evo kukolja. I oni su jako slični međusobno. Mi znamo kako kukolj izgleda i znamo kako žito izgleda i kako raste. I znamo kako rastu skupa. I dok žito raste u kukolju, u klasu, oni rastu i klas je sve teži i teži. A kukolj ide prazan i brzo gore. I ovako se onda jasno vidi kukolj koji pognute glave ide dolje jer je pun i u svakome trenutku doživljava težinu odrastanja i sazrijevanja. Kukolj je lagan, on ide gore u visine, ali je prazan u sebi. Evo okolice. Evo oni koji nisu ukorijenjeni u Božoj tajni, u Božoj ljubavi. Žele brzi novac, brzu slavu, brzi užitak. I evo njih gore. Onaj koji je nahranjen, koji ima u sebi tajnu Božje ljubavi, on je pognute glave, ali je pun u sebi. I ponizan i poslušan zakonu Božjemu, ali pun u sebi, on ima žita. On ima žita i nije slučajno da Gospodin uspoređuje dobro sjeme, sinovi kraljevstva Božjega sa pšenicom. Što se radi od pšenice nego li kruh, drage sestre i braćo? Što li su kršćani nego li kruh koji mora se samljeti, mora se ispeći i mora biti hrana drugima? Drage sestre i braćo, ako mi ne otkrijemo ovaj identitet sinova i kćeri kraljevstva Božjega, naš je život prazan. I zato Isus kaže, ako pšenično zrno pavši na zemlju ne umre, ono ne može donijeti roda. Mi smo, drage sestre i braćo, pozvani da umremo sebi, našemu egoizmu, našoj sebičnosti. Jer jedino kad umremo u zemlju, vidite, njima je svijet. Gospodnja je zemlja. Ovaj svijet je Božji. I mi smo ovdje stavljeni na njivi Gospodnjoj. Mi smo na dlanu Božjemu. I mi trebamo umrijeti. A kad umiremo, onda umiremo na dlanu Božjemu. Onda nas dlan Božji uskrišava. Ne može oholica biti plodonosa. Jer se protivi Bogu. On nema identiteta žita. Mi trebamo umrijeti našem starom čovjeku da bi se rodio klas novoga svijeta. U nama i oko nas. I zato smo mi pozvani darovati se. Mi smo pozvani živjeti za druge. Živjeti za braćo i sestre. Vidite, ovi bi čupali zlo. Ne, ti nemaš vremena na to. Ti trebaš živjeti i činiti dobro. Vidite, u drugom današnjem čitanju Sveti Pavao nam objavljuje velike istine i naš hod duhovnosti, ljudskosti. Mi smo pozvani biti zreli ljudi. Zamislite, u prvom čitanju još idemo u knjigu Mudrosti kad kaže, a takvim dijelima narod svoj poučio, takvim si dijelima narod svoj poučio,
da pravednik ima biti čovječan. Drugi je prijevod na latinskom i na talijanskom. Mi u Hrvatskom možemo to razumjeti. Ko je čovječan? Ma onaj koji je čovjek, kaže, on je dobar ko kruh, on je pravi čovjek. To znači da ljubiš druge, čovječan, ne zvijer, ne životinja. U talijanskom je, ti si poučio svoj narod da ljube druge. Da ljube druge. Ovo je naš identitet. Ako ti ne ljubiš sebe i druge, ti si izokrenuta ličnost, ti si prazan, ti si poput kukolja. Ljubav je ona koja se daruje. Vidite, čovječnost, ne? I onda pređemo ovo drugo čitanje gdje nam Sveti Pavo, to je osobito važno i za našu duhovnu obitelj, za naše zajednice, kroz onih pet koraka, onih duhovnih Božjih koraka koje nam je Gospodin daruje na osobiti način i preko Gospe. Da mi hodamo u put ozdravljenja, da budemo zreli ljudi, čovječni. Da ne budemo virtualni, koji je u nama. I mi moramo krenuti naš pogled prema Duhu Svetome. Mi smo obamrli, mi nemamo snage, mi ne činimo dobra djela našom snagom. I zato moramo prekrižiti tu moć ovoga svijeta. Duh potpomaže našu nemoć. Znači, da shvatimo i prihvatimo činjenicu da je Duh Sveti onaj koji mi pomaže. Svako dobro djelo koje ja učinim, svaku dobru misao koju imam, svaki otkucaj srca dolazi od Duha Svetoga. Ja sam nemoćan, ja nisam sposoban činiti dobra djela. I nemoguće je čovjeku činiti dobra djela ako nije povezan sa Duhom Svetim. I drugi korak, doista ne znamo što da molimo kako valja. Mi ne znamo kako valja moliti. Znači, mi možemo krivo moliti. Koliki ljudi se žele osvetiti drugim ljudima, susjedima, da mi se... Prije par dana sam čuo od jedne osobe da želi smrt svome bratu. Pa kako se to može dogoditi ako ne pod utjecem zloga? Mi ne znamo kako valja. Krivo moliš, ništa se ne događa u tvome životu. Ti, brati i sestro, krivo moliš. Zašto? Evo, Sveti Pavo nam onda kasnije jasno govori. Ali se sam Duh za nas zauzima neizrecivim uzdisima. A onaj koji proniče srca, zna koja je želja Duha, da se on po Božju zauzima za svete. Po Božju. Onda, Duh Sveti u tebi ima svoje želje. Znači, on ima plan Oče. I u tebi ima taj plan Oče. A ti želiš sasvim drugamo ići. Ti imaš svoje planove. I naravno da si ti neprijatelj Duhu Svetome. I da tebi je Duh Sveti neprijatelj. Duh Sveti ti govori, dijete moje, idi ovamo. Čini ovo. Ne, ja ću ići po svome. Vidite, Duh Sveti se neprestano zauzima za ono što je najveća naša sreća. Najveća naše ostvarenje. Prije par dana susreo sam se s jednom gospođom koja, zamislite, se boji predati svoje dijete Bogu zato što bi on mogao postati svećenik. Niti je ikad rekao sin da će postati svećenik. Nikada. Ona u svojoj glavi razmišlja da bi ona, kad bi to napravila, da bi on mogao otići za svećenika. Zamislite koja je to zatvorenost unutra. I sin, naravno, da ima teške bolesti, oboljeva i tako svako toliko oboljeva. Ja kažem, pusti dijete da živi. Pusti dijete Duhu Svetome Bogu, razumijete? Mi se svi možemo naći u takve uske krugove i da ne počneš disati. Što Bog, drage sestre i braće, od nas želi? Da počnemo u slobodi živjeti u Duhu Svetome. Da Duh Sveti slobodno diše u nama. E onda ti postaješ ostvarena osoba, sretna osoba. Da Duh Sveti slobodno diše u našoj crkvi. Evo zato nam Gospodin daruje i prečiste ruke Marine. Kroz te ruke se razlijevaju plodovi, darovi Duha Svetoga. Mir, radost, spasenje. I ova naša crkva i naš svijet ne može ući u novu stvarnost bez Marini prečistih ruku. Marija je majka crkve. Ako je majka crkve, onda je crkva kćer. To se događa sa svakim od nas, drage sestre i braća. Vidite, ako se mi ne otvorimo Duhu Svetome, njegovoj molitvi u nama, da mi konačno kažemo, Duše Sveti, evo, ja ti darujem da slobodno dišeš u meni. I gotovo. Evo, ti me vodi, ti me nadahnjuj mi sve ono što Otac želi od mene. E onda u nama eksplodira brana.
sreće, radosti, blagoslove i punine. I tako mi postajemo rodni i plodni u Božjem kraljevstvu. I tako u nama raste sreća, radost. Bog želi da budemo sretni. Ovo je jedino što Bog za nas želi. I ako mi ne prihvaćamo tu sreću, znači da mi sami biramo nesreću. Da mi, kolike osobe, evo, dolaze osobe za molitvu oslobođenja. Koliko puta sam jednoj osobi ponudio put da prihvati, da ide malim koracima prema oslobođenju. I molio sam molitvu oslobađanja i egzorcizma. I osoba završi na psihijatriji. Zato što ne želi čuti Duha Svetoga. Ne želi se otvoriti djelovanju Duha Svetoga. Zato što ona kaže, ili će biti kako ja kažem, ili neće biti nikako. E onda će živjeti u smrti. Onda će živjeti u prokletstvu. Ali ne zato što te neko prokleo. Zato što su tvoje bolesno stable, što je laž i prijevara. Nego zato što si ti tvrdokoran u svome srcu. I tvrdokorna. Zato što se nećeš pokoriti Duhu Božjemu. Kome se daruje? Kome se daruje Duh Sveti? Samo onaj koji je pokoran Duhu Svetome. Koji je ponizan. I zato su ljudi prazni. Zato vlada depresija u tolikim ljudima. To je kukolj današnjice. To je besplodnost. Koliki danas mladi ljudi zatvoreni u svojim kućama, po kockarnicama, po javnim kućama i ne zna gdje odlaze. Zato što su prazni poput kukolja, jer korijeni nisu u njivi Gospodnjo njegove sreće i zadovoljstva. I tu nema laži, nema prijevare. Duh Sveti se zauzima za nas, na izrecivim uzdesima. Duh Sveti 24 sata svakoga od nas potiče, dijete moje probudi se, budi rodan, budi plodan. Tebi je dan život, uživaj u životu, budi rodan i plodan. Vidite kako na kraju Gospodin zaključuje da će najprije biti pokupljen kukolj. Ovo je radosna vijest, drage sestre i braće. Prvo će na ovoj zemlji biti pokupljen kukolj, e onda će biti pokupljeno žito. Prvo će se kukolj pokupiti i baciti u oganj neugasivi. Što to nama znači? Mi ne znamo koliko će još dugo ostati žito na ovoj zemlji. Znači, tu će ostati pravednici, jer je Gospodnja zemlja i sve na njoj. Nema sotona i sotonisti i oni koji su protivni čovjeku zadnju riječ. Bog ima zadnju riječ, kako god izgledalo. I zato je uzvišenost Gospe, blažene djevice koju Fatima povjerila tajnu nebeskoga Oca, moje će bezgrešno srce triumfirati. Mi moramo dopustiti trijumf u bezgrešnog srca Marije koji je već započeo i po njezinim prečistim rukama se taj trijumf ostvaruje. I Bog uklanja s ovoga svijeta taj kukolj da ostane na kraju ono što se ima dogoditi, da se sakupi što? Žito u Božju žitnicu. Mi pripadamo u žitnici Božjoj. Kukolj se pali ognjem neugasivim. I ovo je, drage sestre i braćo, izvor našega života. I zato smo mi pozvani, evo, otvoriti se Duhu Svetome. Koliko puta u molitvi oslobađanja, egzorcizma, evo, doživljavamo da ljudi povraćaju, da izbacuju iz sebe. To su zli duhovi, ne mogu disati slobodno. Duh nečisti probudi usred noći, usred radnog mjesta gdje rade. I onda polako izbacuju iz sebe taj kukolj, tu prazninu. Sotona je apsolutna praznina. I zato ja često volim reći, kamo nestane tama kad se upali svjetlo? Tama ne postoji. Tama je odsutnost dobroga, tama je odsutnost svjetla. Tamo gdje nema Boga, tamo je praznina, tamo je kukolj. Vidite, po noći dolazi. U Bogu je sve otvoreno, u Bogu se sve vidi, u Bogu je sve jasno, nema skrivanja. I zato smo pozvani izaći na sunce Božjega blagoslova i Božjega svjetla. Što nam Isus na kraju kaže? Tada će pravednici zasjeti poput sunca u kraljevstvu Oca svojega. Tko ima uši, neka čuje. Evo što nas čeka. Zasjeti poput sunca. Da sva punina svjetla obuzme naš život iznutra. Da se iz svake pore našega bića istisne tama i zabluda. I svi smo na tom putu. A kako to počinje? Kada ja prekrižim ego. Kada ja prekrižim moju volju,
I to je bolno, i to je jako teško, jer se trebamo nanovo roditi od duha u dozgor. Kada ja kažem, Gospodine, ja više ne želim živjeti po mome planu, po mome prohtjevu, nego po Tvome. I onda kada se naša volja spoji sa voljom Duha Svetoga, kako nam kaže Sveti Pavao, e onda mi dobivamo sve. Dobivamo svu puninu. I onda si ti na svome mjestu. I ti se ostvaruješ u punini. Evo, drago sestre i braćo, ovo čeka cijelu crkvu. Ovo čeka čitavo čovječanstvo. Danas smo pozvani zahvaliti Bogu za dar života. Za dar života naših roditelja. Danas smo pozvani zahvaliti Bogu za milost krštenja, što se u nama otvorio prostor nebeskoga kraljestva, što mi pripadamo trojedinomu Bogu, što pripadamo vječnome kraljestvu, što smo sinovi kraljevstva Božjega. Kraljevstva! Mi nismo neke sluge da mi služimo duhu ovoga svijeta. Mi smo sinovi nebeskoga Oca koji je kralj. Vidite ovo prvo čitanje, prvi redak. Osim tebe, Bože, nema Boga koji se brine za sve. Da bi mu morao dokazati kako ne sudiš krivo. Jer moć je tvoja, načelo pravice tvoje. I jer svime vladaš, možeš i sve poštediti. I mi kršćani se klanjamo jedinome Bogu, Otcu, Sinu i Duhu Svetome. Nikome na zemlji se ne smijemo klanjati. Mi priznamo jedinoga Boga, trojedinoga. Jer je On gospodar neba i zemlje. Jer je On naš Otac koji nas je sazdao. Jer je u našim životima utisnut lik trojedinoga Boga. Mi smo stvoreni na sliku i priliku Božju. I mi smo stvoreni da sudjelujemo u nebeskome kraljevstvu. Evo, drage sestre i braćo, gdje je put našega života? Da prihvatimo silu Duha Svetoga u sebi. Da živimo Duhom Svetim. I onda Sotonije došao kraj. Najprije u našim srcima, u našim životima, onda u konkretnostima našega života. Neka tako bude, evo, svakodnevno i do kraja života, evo, u svima nama.